Nastavljamo sa drugom linijom liječenja multiple skleroze. Dakle, kod svih onih bolesnika kod kojih smo, nažalost, primijetili da je lijek prve linije neučinkovit ili se radi o brzo progresivnom obliku multiple skleroze, odlučujemo se za lijekove druge linije. To su lijekovi koji su učinkovitiji od lijekova prve linije, ali, nažalost, sa sobom nose i određene i nuspojave. Prvi svakako lijek koji bi tu spomenula je fingolimod ili gilenija, prvi odobreni predstavnik oralne linije imunomodulacijskih lijekova. On je odobren 2010. godine u Americi kao prvi oralni pripravak i prva linija terapije za liječenje relapsno-remitentnog oblika multiple skleroze. Međutim, on je u Europskoj uniji 2011. godine registriran kao druga linija liječenja. Tako da je to u stvari lijek koji je negdje između, po meni, između prve i druge linije. Svakako dobar lijek kod bolesnika koji su imaju tako granično ili malo aktivniji oblik. Dakle, između prve i druge linije svakako lijek koji treba preporučiti. Primjenjuje se svakodnevno oralno u dozi od 0,5 mg. Djelovanje fingolimoda je nepotpuno razjašnjeno. Naime, on prolazi proces koji modulira sfingozin 1 fosfat receptor. Inače, taj u fiziološkim uvjetima sfingozin 1 fosfat posreduje izlazak limfocita iz perifernih limfnih organa u perifernu cirkulaciju, pa prema tome sveukupni učinak lijeka fingolimod je da u biti spriječi migraciju ili putovanje limfocita iz perifernih limfnih organa u središnji živčani sustav. Za očekivati bi bilo da će smanjenje broja cirkulirajućih tih limfocita dovesti do povećane pojave infekcija, međutim to se ne događa, budući da fingolimod djeluje na naivne limfocite, limfocite centralne memorije koji eksprimiraju kemokinski taj jedan receptor, ali ne i ne efektorske memorijske limfocite koji predstavljaju većinu cirkulirajućih limfocita u bolesnika koji su liječeni sa fingolimodom. Fingolimod je lijek koji je pokazao se kao izuzetno učinkovit u sprečavanju progresije i napredovanja bolesti. Međutim, to je lijek koji je pokazao određene nuspojave. Od toga da je kod tih bolesnika brži porast infekcije pretežno gornjeg dišnog sustava, infekcije uzrokovane herpes virusom. A isto tako je lijek koji se kod 1 do 3% bolesnika u studijama prije nego što su došlo do primjene tog lijeka se pokazao da se može javiti bradikardija, znači usporen rad srca i prvi ili drugi stupanj AV bloka. Pa zbog toga je to lijek koji se prva primjena se monitorira, gleda se, dobro nadzire da ne bi došlo do poremećaja srčanog ritma i naravno kod svih bolesnika koji imaju bilo kakve srčane tegobe, to je lijek koji treba izbjegavati. Osim toga, to je lijek kod kojeg je zabilježeno povišenje krvnog tlaka, makularni edem, znači u području edema, u području makule na oku, i od ostalih nuspojava zabilježeno je smanjenje plućne funkcije, smanjenje broja perifernih limfocita i povećanje jetrnih enzima. Upravo zbog tih nuspojava, a dakle to nisu nikakve nuspojave koje su nerješive ili koje bi bilo kako nas trebalo zabrinuti, ali jesu nuspojave koje zahtijevaju da takvog pacijenta više, češće kontroliramo. Treba svakako prije uvođenja terapije odrediti krvnu sliku, diferencijalnu krvnu sliku, jetrene enzime, bilirubin, varičela, zostera, antitela, da vidimo da li je pacijent prebolio varičelu, EKG, pregled kardiologa, upravo zato da ne bi bilo nekakav AV blok ili bradikardija, te ukoliko bolesnik ima normalnosti EKG-a, treba razmisliti o terapiji, da li je uvoditi ili ne. Svakako treba pregled oftalmologa i dermatologa zbog pojave kožnih karcinoma koji se mogu javiti. Dakle, to su izuzetno rijetke, ali u svakom slučaju puno bolje je pogledati to nego prepustiti slučaju. On je lijek koji je kontraindiciran kod bolesnika sa infarktom miokarda, sa nestabilnom anginom pectoris, sa bilo kakvim srčanim tegobama koje su povezane sa poremećajem srčanog ritma. Dakle, postoje neki drugi lijekovi koje ćemo primijeniti umjesto toga.
U svakom slučaju, jedan dobar lijek koji već godinama imamo iskustvo sa tim lijekom. Monoklonska protutijela, naime, tradicionalni pogled na patofiziologiju multiple skleroze je upravo to da upala u središnjem živčanom sustavu je prvenstveno posredovana pomoću T stanica. I većina ovih lijekova, interferona, glatirameracetata, je bazirana na tome da se djeluje na CD4 pomoćne T stanice. Međutim, dostupna imunomodulacijska terapija za MS razvijena na temelju ove teorije smanjuje stopu relapsa za otprilike 1/3, ali ne može u potpunosti spriječiti relapse ili taloženje invaliditeta, te nije učinkovita kod bolesnika sa primarnog progresivnim oblikom multiple skleroze. Naime, do unazad 3 godine mi nismo imali lijek za primarno progresivni oblik multiple skleroze, kao što nije bilo lijeka ni za sekundarnu progresivnu, a sad imamo i za primarno progresivnu i sekundarnu progresivnu, ali upravo taj jedno 30-33% koliko je bila maksimalna učinkovitost u liječenju bolesnika sa multiplom sklerozom, tražila je da se dolazi, da se nađu neki novi lijekovi koje bi još jače spriječili napredovanje te bolesti. I upravo to jesu ti takozvani pametni lijekovi, takozvana monoklonska protutijela. Naime, za razliku od ranijeg koncepta patogeneze multiple skleroze koja je navodila da su važni T limfociti, pokazalo se da je isto tako izuzetno važno i B limfociti, autoimune B stanice, humoralni mehanizmi imunosti, da oni igraju užasno važnu ulogu patogeneze multiple skleroze. Naime, postojanje te humoralne komponente, znači stvaranje protutijela u multiple sklerozi, a to je našim pacijentima poznato sad i vezano uz COVID, gdje upravo to da li djeluje na B staničnu ili na T staničnu imunost. Kada djeluje na B staničnu imunost, onda se stvaraju protutijela, te stanično djeluje na drugi način. Ovdje smo vidjeli kod multiple skleroze da upravo je to izuzetno važno, da treba djelovati i na B i na T stanice, a da su B stanice jako važne, pokazuje to da su u likvoru nađu se ta intratekalna sinteza IgG-a koja je u biti povezana sa humoralnom imunošću. Jedan od prvih lijekova koji bi tu svakako istaknula je natalizumab ili Tisabri, nama dobro poznati lijek. To je rekombinantno humanizirano anti-alfa-4 integrin protutijelo koje je proizvedeno u murinoj staničnoj liniji tehnologijom rekombinantne DNA. On selektivno inhibira adheziju molekule vezanjem za taj integrin i sprečava interakciju sa receptorom, takozvanim vkamom, koji su adhezijske molekule i sprečava ulazak u središnji živčani sustav. Tisabri je indiciran kao imunomodulacijska terapija za visokoaktivne oblike multiple skleroze. Kod bolesnika kojih je bolest visokoaktivna unatoč potpunom i odgovarajućem ciklusu liječenja, barem jednom nekakvom terapijom, kod bolesnika koji imaju visokoaktivni oblik od samog početka, a on se promjenjuje u obliku intravenske infuzije svaka 4 tjedna i to 300 mg. Nažalost, Tisabri lijek koji je visoko učinkovit, koji je izvrstan lijek, ima jedan rizik, a to je povećani rizik od progresivne multifokalne leukoencefalopatije, oportunističke infekcije uzrokovane JC virusom koja može nažalost biti smrtonosna ili može biti uzrok teškog invaliditeta. O čemu se radi? Radi se o tome da de facto pacijenti koji već imaju demilinizaciju dobiju još puno, puno težu, puno goru demilinizaciju. Međutim, jako je važno kod tih pacijenata upravo mjeriti razinu JC virusa, jer kod bolesnika koji imaju nisku razinu JC virusa to se neće desiti, odnosno rijetkost je, a isto tako jako je važno da prve 2 godine ne očekujemo pojavu PML-a. Prema tome, jedna nuspojava koja svakako mora nam biti na pameti kod bolesnika kod kojeg se odlučujemo za tu terapiju. Testiranje na anti-JC protutijela u serumu preporuča se, znači, prije početka terapije natalizumabom ili u bolesnika sa nepoznatim statusom protutijela koje primaju lijek.
U bolesnika koji su negativni još uvijek može postojati rizik za nastanak zbog razloga kao što su nova JC virus infekcija, promjenjiv status protutijela ili je nažalost lažno negativni rezultat testa. A ponovno testiranje bolesnika koji su negativni preporuča se za svakih 6 mjeseci. Kod bolesnika sa niskim indeksom koji u anamnezi nemaju prethodno liječenje imunosupresivima, preporuča se testiranje svakih 6 mjeseci jednom kada dostigne 2 godine liječenja. Upravo to je, te prve 2 godine pacijent je zaštićen, ne očekujemo pojavu PML-a, ali nakon toga očekujemo češće. Naravno, bolesnik ne treba razmišljati o tome, ordinarius koji je odredio da će se liječiti sabrim, će to umjesto njega naravno napraviti. Izuzetno je važno prije toga napraviti nalaz magnetske rezonance. I na temelju te magnetske rezonance onda se uspoređuje da ne bi slučajno u situaciji, dakle može se desiti i pod tesabrijem relaps, ali ako se vidite jake lezije, velike lezije i ako je indeks veći, ako se povećava znatno iznad 1,5 kod tih pacijenata, treba svakako razmisliti o obustavljanju primjene. Kod primjene natalizumaba su zabilježene i neke druge oportunističke infekcije u bolesnika sa multiplom sklerozom. Što znači oportunističke? To znači nešto što da nije primljena ta terapija, to ne bi se ni pojavila, neke rijeđe kao legionela ili ne znam nešto drugo. A kod ovih pacijenata može se, upravo zbog primjene tog lijeka, mogu se manifestirati te infekcije. Osim toga, povećan je rizik od razvoja encefalitisa i meningitisa uzrokovanih herpes simplex virusom i varicela zoster virusima. Akutna retinalna nekroza je rijetka fulminantna infekcija mrežnice, znači na oku, koja uzrokuje obitelj herpes virusa i koja može u rijetkim slučajevima izazvati i sljepoću. Nažalost, sve ovo što ja pričam ispada jako ružno i sad kad slušaš može ispasti pa zašto ću se ja liječiti toliko je nuspojava. Međutim, ja govorim nuspojave koje, a dobila sam takav zadatak, da govorim ne onim rijetkim i ne da uljepšavamo cijelu priču oko primjene tih lijekova, nego upravo da istaknemo i te rijetke nuspojave koje se mogu prikazati, ali isto tako da kažem da su to nuspojave koje su izuzetno rijetke i većina tih nuspojava može se predvidjeti i na prvi znak moraju reagirati pacijenti ili članovi obitelji ili liječnici obiteljske medicine ako to primijete. Alemtuzumab ili Lemtrada je sljedeće monoklonsko protutijelo. Meni je izuzetno drago, dugi niz godina imali smo i kliničke studije u Hrvatskoj, još uvijek i traju praćenje tih bolesnika, koje nekako u zadnje vrijeme zbog određenih nuspojava se i ne primjenjuje. Jako učinkovito u sprječavanju napredovanja bolesti. Inače, indiciran je u liječenju odraslih bolesnika kada je bolest aktivna, što je određeno kliničkim ili radiološkim značajkama. To je protutijelo koje se veže na glikoprotein CD52, površinski antigen na T i B limfocitima. Dakle, to je upravo ono što sam rekla u patogeneze nastanku multiple skleroze, djeluje se na T i B limfocite. Ovo je lijek čiji je mehanizam djelovanjem, znači sprečavanjem CD52 na površini antigena T i B limfocita, sprečava se djelovanje i T i B limfocita koji su važni u nastanku te bolesti. Međutim, smanjenje razine cirkulirajuće i njihova kasna repopulacija mogu smanjiti mogućnost relapsa te usporavati napredovanje bolesti, a vraćanje odnosno do repopulacije B limfocita dolazi u roku od 6 mjeseci, dok se taj broj T limfocita je puno sporiji i nekad treba proći do 12 mjeseci da se pacijentu vrati. Naravno da upravo u tom periodu možemo očekivati povećanu sklonost infekcijama i tome, tako da je jako važno pacijenta upozoriti da nekako pričuva se u tom periodu. Međutim, ono što nije dobro kod tog lijeka, dakle s obzirom na taj lijek koji se pokazuje izuzetno učinkovit u sprečavanju progresije, napredovanje bolesti, zaustavljanju aktivnosti, baš kod tih jako teških aktivnih oblika kao lijek Tisabri, to je ono što je to lijek koji može, kako se stvaraju protutijela, djeluje na CD52, na T i B limfocitima, sprečava progresiju napredovanja bolesti. Isto tako dolazi do stvaranja protutijela na vlastiti organizam
i do povećanog rizika od autoimunih bolesti. Sad, koje su to autoimune bolesti? Nažalost, to je lijek koji djeluje na krvni sustav, pa se može razviti trombocitopenična purpura, poremećaj štitnjače sa hiper ili hipotireozom i nefropatija, oštećenje bubrega, dakle autoimuna bolest. Ozbiljni slučajevi imune trombocitopenične purpure su zabilježeni kod negdje oko 1% bolesnika. Kompletna krvnu sliku sa diferencijalnom krvnom slikom treba napraviti prije početka liječenja i u mjesečnim intervalima, pa sve do 48 mjeseci nakon posljednje infuzije. I ovo što sam rekla, posebno voditi računa, znači krvna slika, diferencijalna krvna slika, hormona štitnjače i bubrežne parametre. Naravno, to je lijek kao i sva druga monoklonska protutijela koja mogu na početku dovode i do oslobađanja citokina tijekom infuzije, tako da se mogu očekivati reakcije koje su povezane sa infuzijom, a isto tako može se javiti i glavobolja, osip, pireksija, mučnina, urtikarija, nesadica, zimica i tako dalje, čitav niz nuspojava koje su, i zato smo mi uglavnom pacijente koji bi dobivali terapiju, te terapija tijekom 5 dana, su bili hospitalizirani na klinici. U bolesnika liječenih sa lemtradom u dozi od 12 mg također je zabilježena infekcija cervix sa humanim papiloma virusom, uključujući cervikalnu displaziju. Prema tome je preporuka da se bolesnica jednom godišnje napravi se probir na humani papiloma virus. Zabilježena je nažalost aktivna i latentna tuberkuloza, pa se takvi pacijenti moraju i na taj način zbrinjavati. A profilaksa peroralnim lijekom protiv herpesa mora se uvesti prvog dana liječenja i primjenjivati najmanje mjesec dana nakon prvog ciklusa liječenja. Nema podataka o povezanosti alemtuzumaba sa reaktivacijom virusa hepatitisa B ili virusa hepatitisa C, gdje su bolesnici koji su pokazivali znakove aktivne ili kronične infekcije bili isključeni iz kliničkih ispitivanja, ali u svakom slučaju mi radimo probir i na jedan i na drugi oblik. Okrelizumab ili okrevus, to je humano monoklonsko protutijelo koje se veže specifično za transmembranski epitop CD20 koji je izražen na B limfocitima, znači za razliku od lemtrade koji djeluje na B i na T limfocite, okrelizumab djeluje na B limfocite. To je prvi lijek koji je, osim što je za visokoaktivne oblike multiple skleroze, dobio je indikaciju studiji za primarno progresivni oblik multiple skleroze i to je lijek koji djeluje na B stanice i pokazao se u kliničkim studijama kao izuzetno moćan jak lijek, kao što sam rekla, i kod relapsno remitentnih oblika i kod primarno progresivne oblika multiple skleroze. To je lijek koji se primjenjuje u infuzijama, daje se svakih 6 mjeseci. 600 mg. Prva doza je infuzija 300 mg, za 2 tjedna je također 300 mg, a nakon toga svakih 6 mjeseci. Potrebno je održavati interval od najmanje 5 mjeseci između 2 doze lijeka. Još bih spomenula lijek siponimod, majzen, to ne spada u monoklonska protutela, ali to je lijek koji je indiciran za liječenje odraslih bolesnika sa sekundarno progresivnim oblikom multiple skleroze, sa aktivnom bolešću, potvrđenom relapsima ili nalazima upalne aktivnosti na slikovnim pretragama. Liječenje svakako kao i kod drugih lijekova treba započeti nadgledati liječnik sa iskustvom liječenja multiplom sklerozom. To je lijek koji se uzima jednom na dan. Isto tako treba ga polako titrirati i najbolje je preporuka da se krene kod iskusnih medicinskih sestara. Dakle, prije početka liječenja sa siponimodom naravno treba napraviti komplet na laboratoriji. Osim toga treba napraviti i EKG da se vidi da ne bi bilo srčanih abnormalnosti. Prema tome svakako treba započeti liječenje što u ustanovi koja je odgovarajuća. Na kraju bi spomenula još ono što nisam kod lijeka okrevusa, to je
nuspojave, blage do srednje teške, infekcije gornjih ili donjih dišnih putova, prehlada, upala pluća, herpes infekcija, herpes zostere ili herpes, depresija, bol u leđima, kašalj, proljev i tako dalje. A od ozbiljnijih nuspojava mogu se javiti rak poput raka dojke. Simptomi raka mogu učinjivati knedla u dojci, bolovi u dojci ili bradavici, iscidak iz bradavice. Također uz lijek mogu se javiti infuzije, dakle uz primjenu infuzije o krevusa može se javiti kožna svrbež ili crvenilo, otežano disanje, bol ustima ili oteklina, umor, glavobolja i povećan broj otkucaja srca. Također se kod bolesnika može razviti alergijska reakcija nakon uzimanja okrevusa. Znači, mogu biti blagi simptomi, kožni osip, svrbež, crvenilo, ali može doći do oticanja ispod kože, obično na kapsima, usnama, rukama, stopalima, oticanje jezika, usta ili grla, otežano disanje, tako da svakako treba tu terapiju primjenjivati u bolnici, jer na taj način ako i dođe do alergijske reakcije, naravno da se treba reagirati. U svakom slučaju, kao što sam, nadam se, uspjela vam prikazati, postoji čitava paleta lijekova prve i druge linije. Na nama liječnicima je da za našeg pacijenta idemo sa individualnim pristupom. Znači, ne postoji isti pacijent kojem ćemo dati istu terapiju. Svaki pacijent je za sebe sa svojim komorbiditetima, sa svojom psihijatrijskom, kardiovaskularnom, autoimunom pričom, sa svojom socijalnom pričom. Da li je to bolesnik, treba razmisliti da li je mogućnost da dođe često na kontrole ili nije u mogućnosti. Isto tako, kao što vidimo, kod tih lijekova, pogotovo druge linije, nije samo dovoljno laboratorij, treba pratiti i magnetsku rezonancu. Naravno da nam vrijeme ne dopušta da ispričamo sve. Puno priča je bilo i u podcastovima vezano uz cjepivo, jer naravno i za COVID, ne samo za COVID nego i za druga cjepiva, sve se to nekako treba ukomponirati i razmisliti i tijekom ove jeseni što nas čeka, kako će biti mogućnosti vezane uz COVID, ali u svakom slučaju najvažnije je znati da postoji liječenje multiple skleroze, takvo liječenje koje treba primijeniti što prije kako bi se spriječilo napredovanje bolesti, radiološko, kliničko napredovanje bolesti, da svaki od tih lijekova, nažalost, može imati svoje nuspojave, ali to su nuspojave koje su predvidljive, koje moramo upozoriti bolesnika na to i u skladu s tim odlučiti se za lijek. Evo, bilo mi je drago da sam imala priliku malo progovoriti o lijekovima i naravno i dalje stojimo na raspolaganju za bilo kakve informacije i svaki liječnik koji liječi bolesnika je tu da objasni o tome koje su nuspojave, načini, mehanizmi na koji možemo primijeniti taj lijek i naravno o svim nuspojavama, ako se primijete, treba obavijestiti svog liječnika. Imamo još jedan lijek koji bi svakako trebalo spomenuti kao lijek za visokoaktivne oblike multiple skleroze. Radi se o oralnom lijeku, znači lijek koji se uzima u obliku tableta. Zove se kladribin ili mavenklad. Lijek je na tržištu već 3 godine i u Republici Hrvatskoj, kao i u Europi i u svijetu, već imamo puno iskustva. Radi se o lijeku koji je indiciran, kao što sam rekla, za liječenje visokoaktivnih oblika multiple skleroze. Znači, može se koristiti kao lijek druge linije kod bolesnika kod kojih je zakazala prva linija zbog nekih razloga ili zbog kliničke ili radiološke ili i kliničke radiološke progresije bolesti, ili se može kod bolesnika kod kojih vidimo da se radi o visokoaktivnom obliku od samog početka, ako je to pacijent koji ima teži oblik multiple skleroze, može se odmah na početku dati već kao prva linija. Što je osobitost tog lijeka? Osobitost tog lijeka je da se daje u 2 ciklusa, znači prve godine daje se prvi, recimo početkom, uzmemo 1 mjesec i daje se 4 do 5 dana. Nakon toga daje se drugi mjesec 4 do 5 dana, ovisno o tjelesnoj težini.
i lijek se za godinu dana ponovi i to je kompletna terapija. Zašto je to tako? Zato što se radi o novom obliku liječenja, o takozvanom imunorekonstitucijskom liječenju, gdje mi de facto mijenjamo imunološki sustav kod naših pacijenata, dolazi do smanjenja broja limfocita, tih limfocita koji nisu dobri, koji rade štetu organizmu, pada naglo broj limfocita kod tih pacijenata. Nakon terapije, nakon toga se pri kraju druge godine oporavljaju, prve godine oporavljaju limfociti, opet dobije pacijent, pa se drugoj godini pa se oporavljaju i u trećoj i četvrtoj godini smatra se da je preko 75% pacijenata zaštićeno od progresije, odnosno od relapsa u toj trećoj i četvrtoj godini. Lijek je, osim što je visoko učinkovit, što se dobro podnosi, što nema nikakvih značajnijih nuspojava, je dobar je u tome što ga često dajemo kod pacijenata, mladih pacijentica koji imaju visoko aktivne oblike multiple skleroze, koje trebamo planirati trudnoću. Naime, nakon što lijek se ne može davati kod bolesnica koje su trudne ili koje doje, međutim, ako planira se trudnoća, dakle pacijentica i mi ako planiramo trudnoću, onda uglavnom kod tih težih oblika ide se sa ovim lijekom jer se daje prva godina, druga godina. Nakon toga pacijentica pola godine ima taj period kada je bez lijeka, takozvane čišćenje organizma i nakon toga bez ikakvih opasnosti pacijentica može startati, odnosno pokrenuti postupak trudnoće ili na prirodan ili na umjetan način. Naravno, radi se o lijeku koji je visoko učinkovit, koji brzo postiže svoj terapijski učinak. Ti su pacijenti dobro zaštićeni, ali isto tako i ti moraju voditi računa, odnosno zajedno u suradnji sa nama liječnicima, da je to lijek koji moramo kontrolirati laboratorijske parametre. Naime, kao što sam rekla, jedan od ishoda liječenja tom terapijom je smanjenje broja limfocita. Mi znamo da su limfociti važni za oporavak organizma, odnosno za čuvanje, protekciju organizma od svih infekcija i ne smijemo dozvoliti da taj broj bude prenizak, jer ako je nizak, onda organizam ne može se braniti od raznih infekcija, prvenstveno nekakve tuberkuloze, zatim herpesa i tako dalje, a i neke latentne infekcije koje u organizmu normalno organizam ga kontrolira, u takvim stanjima kad padne broj limfocita može doći do te aktivacije. Stoga, prije nego što počne se uzimati lijek Mavenclad, treba napraviti dobru dijagnostičku obradu, treba vidjeti, testirati na sve te moguće od tuberkuloze, od hepatitisa, na sve te latentne infekcije. Nakon toga treba odrediti kompletnu krvnu sliku, diferencijalnu krvnu sliku sa brojem limfocita, biokemijske laboratorijske parametre, urin i urinokulture. Ako je to u redu, onda se lijek može primijeniti. Nakon toga nije kompleksan režim praćenja bolesnika. Svaka 3 mjeseca treba te laboratorije izvaditi, poslati liječniku da vidi, da provjeri da ne bi slučajno bilo snižena razina limfocita koja onda može, kao što sam rekla, dovesti do neželjenih infekcija. I upravo ta limfopenija, odnosno smanjenje limfocita, smatra se potencijalnom najtežom nuspojavom tog lijeka. Može doći do pojave herpesa, može i to u rijetkim situacijama. Što se tiče malignih bolesti, nije se pokazalo da je veća incidencija malignih bolesti u odnosu na pacijente koji to nisu dobivali taj lijek. Prema tome, za sada je to lijek kojeg smatramo izuzetno sigurnim i lijekom koji dobro drži pod kontrolom visokoaktivne oblike multiple skleroze. Ja vam se zahvaljujem i nadam se da ćete naravno u suradnji sa svojim liječnicima odabrati najoptimalniji i najbolji oblik liječenja koji neće ugroziti ostale organske sustave, a koji će multiplu sklerozu držati pod kontrolom. Hvala lijepo.